Dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam, hvala što ste došli na ovu našu tiskovnu konferenciju koju organiziram uvijek kad postoji interes javnosti, a u ovom slučaju mislim da je to više nego očigledno. Dakle, na temelju članka 125 alineja Ustava Republike Hrvatske, u postupku nadzora nad ustavnošću i zakonitošću izbora, Ustavni sud Republike Hrvatske objavljuje sljedeće upozorenje u povodu izjave predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, da će se kandidirati na izborima za Hrvatski sabor raspisanim odlukom predsjednika Republike od 15. ožujka 2024. godine. Ustavni sud je na sjednici održanoj 18. ožujka 2024. godine razmotrio izjavu predsjednika Republike danu na konferenciji za novinare 15. ožujka 2024. da će se kandidirati na izborima za zastupnika u Hrvatski sabor, koji će se održati 17. travnja 2024. kao neovisni i nestranački kandidat na kandidatskoj listi političke stranke Socijaldemokratske partije Hrvatske, SDP. Ustavni sud razmotrio izjave predsjednika date na njegovom Facebook stranici da će ostati kandidat za premijera bez obzira na to ko će biti na listi SDP-a. Ustavni sud dužan je pravodobno upozoriti sva tijela koja na bilo koji način sudjeluju u izbornom procesu, kao i sve sudionike izbornog procesa, na neposrednu odgovornost za odluke koje donose. Te odluke moraju biti usklađene s temeljnim vrednotama Hrvatske ustavne države. Predsjednik Republike Hrvatske predstavlja i zastupa Republiku Hrvatsku u zemlji i inozemstvu. Brine za redovno i usklađeno djelovanje te stabilnost državne vlasti. Odgovara za obranu neovisnosti i teritorijalne cjelovitosti Republike Hrvatske. Predsjednik Republike vrhovni je zapovjednik oružanih snaga. Predsjednik Republike raspisuje izbore za Hrvatski sabor i saziva ga na prvo zasjedanje, te povjerava mandat za sastavljanje vlade osobi koja na temelju raspodjele zastupničkih mjesta u Hrvatskom saboru i obavljenih konzultacija uživa povjerenje većine zastupnika. Članak 96 Ustava propisuje da predsjednik Republike ne može obavljati nijednu drugu javnu ili profesionalnu dužnost, te da nakon izbora podnosi ostavku na članstvo u političkoj stranci, o čemu obavještava Hrvatski sabor. Predsjednik Republike je nestranačka osoba i dok obavlja tu dužnost ne smije sudjelovati u političkim aktivnostima nijedne političke stranke, što isključuje bilo kakvu mogućnost da predsjednik Republike u kontekstu raspisanih parlamentarnih izbora bude kandidat na listi za izbor zastupnika ili istican kao kandidat za dužnost predsjednika Vlade Republike Hrvatske i da u tom svojstvu sudjeluje u političkoj izbornoj kampanji. Kandidiranje predsjednika Republike dok obnaša tu dužnost na listi bilo koje političke stranke ili nezavisne liste za izbor zastupnika u Hrvatski sabor, te njegovo isticanje njega kao kandidata za predsjednika Vlade ili neku drugu javnu ili profesionalnu dužnost, nespojivo je s njegovim ustavnim položajem i ovlastima te načelom diobe vlasti. Ako se polazeći od njegovih izjava, predsjednik Republike za vrijeme obnašanja te dužnosti kandidira za izbor zastupnika u Hrvatski sabor ili istupa u javnosti kao budući kandidat za predsjednika Vlade, odmah mora podnijeti ostavku predsjedniku Ustavnog suda, u kojem slučaju dužnost privremenog predsjednika Republike po sili Ustava preuzima predsjednik Hrvatskog sabora. Izbore za novog predsjednika Republike moraju se održati u roku 60 dana od dana preuzimanja dužnosti privremenog predsjednika Republike Hrvatske. U slučaju ostavke predsjednika Republike i preuzimanja dužnosti privremenog predsjednika Republike, privremeni predsjednik Republike ne može istodobno uz obnašanje te dužnosti biti kandidat za izbor zastupnika u Hrvatski sabor. Ustavni sud također podsjeća da odgovornost za pravne posljedice ustavno-pravno neprihvatljivih odluka snose njihovi donositelji. Svako djelovanje, odnosno ponašanje predsjednika Republike Hrvatske protivno navedenim ustavnim zabranama i zahtjevima suprotno je Ustavu. Imajući u vidu nastalu ustavno-pravnu situaciju, Ustavni sud naglašava
da će cijeli izborni proces ovih parlamentarnih izbora, od njihovog raspisivanja pa do proteka rokova iz članka 90 u vezi sa člankom 88 Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, biti pod strogim nadzorom Ustavnog suda. Ako utvrdi da su dionici u izborima postupaju protivno Ustavu i zakonu, Ustavni sud koristit će se svojim ovlastima iz članka 89 Ustavnog zakona o Ustavnom sudu od obavještavanja javnosti pa do poništavanja svih ili pojedinih izbornih radnji i odluka počevši od kandidacijskog postupka pa nadalje. U skladu sa Ustavom, zakonima i svojim obvezatnim uputama, uvažavajući stajališta iz ovog upozorenja. Dame i gospodo, od 11 sudaca koji su danas glasovali, 9 sudaca glasalo je za ovu odluku, dok je dvoje sudaca, sudac Andreja Abramović i sutkinja Ingrid Antičević-Marinović, oni su bili protiv. Kratko ću samo reći nekoliko riječi, onda ću prepustiti vama pitanja. Dakle, ono što želim posebno naglasiti, Ustavni sud se u ovom trenutku ograničio samo na dvije okolnosti, a to su izjave predsjednika Republike Hrvatske i vodstva Socijaldemokratske partije Hrvatske, da će gospodin Milanović biti kandidat na listi za sabor, za zastupnika u Hrvatskom saboru. Jedna. I drugo, kojem predstavljen kao kandidat za budućeg premijera, odnosno predsjednika Vlade Republike Hrvatske. I ništa drugo. Naglašavam, i ništa drugo. Da li će trebati neke nove reakcije Ustavnog suda u buduće, to ćemo vidjeti. O tome ćemo naknadno se odlučivati. Nismo se također u ovom trenutku upustili u ocjenu danih pitanja koja će se eventualno pojaviti. U ovom trenutku očekujemo ozbiljnost, odgovornost prvenstveno predsjednika Republike Hrvatske, ali i drugih aktera u ovom izbornom procesu i očekujemo da se postupi sukladno upozorenju Ustavnog suda, s obzirom da su naše odluke, rješenja, upozorenja, izvješća obvezni i da ih je dužna poštivati svaka pravna i fizička osoba.